Delegacija grada Zaprešića položila vijence kod grobnice obitelji Jelačić. Zaprešićka srednja škola Ban Josip Jelačić slavi 20 godina svojeg postojanja. Održana prodajna izložba slika Gordane Mirt za njezina sina u kolicima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Zaprešić već tradicionalno na rođendan Bana Josipa Jelačića slavi i Dan grada. Tim je povodom delegacija grada položila vijence kod grobnice obitelji Jelačić. Ban Josip Jelačić rođen je 16. listopada prije 222 godine, a na njegovom grobu u Zaprešićkim Novim dvorima na taj dan uvijek se prisjete ovog velikana hrvatske povijesti. Bogu hvala, ovdje sa nama stolovo, ja uvijek je sa nama i danas u mislima hrvatski Ban Josip Jelačić. Danas, evo, svečanim polaganjem vijenaca, sjetimo se dana njegovog rođenja, to upravo 16. listopada, ali i to je dan grada, najsvećeniji dan u našem gradu, našem lijepom gradu. Mi smo imali nekoliko manifestacija kroz nekoliko dana, a možda samo rečenica dvije, da je povijesno ime Bana Jelačića jasno vezano uz naš grad, županiju, Hrvatsku, ja bih rekao i šire od toga. Sama tema ukidanja kmetstva je nešto što manje svi znamo, ali hrvatski Ban Josip Jelačić bio je i puno više od toga. Delegacija zajednice protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata također je položila vijenac i zapalila svijeće na grobu Bana Jelačića koji se rodio u njihovom kraju pokraj Novog Sada. S ponosom uvijek ističemo kako je Ban Josip Jelačić rođen u Petrovaradinu. On je sin naših suzavičajaca koji su ostali tamo i oni su na to s ponosom ističu. Taj datum su odabrali kao dan hrvatske zajednice i praznik hrvatske zajednice u Srijemu, Bačkoj i Banatu. I jučer su ga svečano obilježili u Petrovaradinu i Novom Sadu. Svake godine oni to s ponosom ističu. Evo, i drago mi je da dijelimo taj datum sa gradom Zaprešićem, gdje je Ban ukopan, kod nas se rodio, ovdje je njegovo prebivalište za trajno ostalo. I svake godine se rado sjećamo tog datuma i mi tamo i mi koji smo 1990. godina pod teškim okolnostima morali napustiti naše zavičaje i potražiti svoj novi dom u Republici Hrvatskoj. Nasljeđe Bana Jelačića veoma se cijeni i njeguje u Zaprešiću, a napokon je dočekana i obnova čitavog kompleksa Novih dvora. Prenosimo generacijama koje slijede sve ono što je učinio za hrvatsku povijest. Mi u Zaprešiću smo na njega osobito ponosni i velik dio manifestacije je vezan, dakle, uz njegovo ime. Evo i danas za vrlo kratko vrijeme slavimo i 20 godina naše srednje škole Ban Josip Jelačić, njemu ime, i čini mi se da kroz obnovu Novih dvora koje upravo sada kreću, dakle ovo jesen i ovo proljeće, ovom čitavom prostoru dajemo jednu, ja bih rekao, novu sliku, a time jasno je na ponos kako nas, svi Zaprešćana, ali puno šire od toga. Ban Jelačić kupio je Nove dvore 1852. od Bana Erdedija, te su bili vlasništvo obitelji Jelačić do 1934. kada je hrvatskom narodu ostavlja grofica Anka Jelačić, posljednja od obitelji. Vršilnica je primila učenike, profesore i njihove drage goste povodom 20 godina postojanja Zaprešićke srednje škole Ban Josip Jelačić. Tijekom 20 desetljeća ova škola postavila visoki nastavni standard i postigla velike uspjehe. Zaprešićka je srednja škola Ban Josip Jelačić u 20 godina svojeg postojanja postigla velike uspjehe u radu, naročito na državnim natjecanjima. Prije 20 godina smo se nosili sa teškoćama kao što su, na primjer, kako upisati djecu u školu, jer je bila navika odlaziti u Zagreb, a danas se borimo s tim imamo li mi dovoljno mjesta u školi, to je prvo. Drugo, uspjeli smo nametnuti neke nove standarde kad je u pitanju kvaliteta rada sa učenicima, ulaganje u nastavnike, i to nam se vratilo. Mi danas imamo 18 mentora, savjetnika ili izvrsnih savjetnika od 66 nastavnika, što je raritet u Republici Hrvatskoj. Imamo
a to je na neki način rezultat poticanja nastavnika na njihovo mentorsko djelovanje i rad, 174 ostvarena državna natjecanja u ovih 20 godina, to znači da je, kad se podijeli sa 20, gotovo 9 učenika ili skupina bilo na državnim natjecanjima. Za one koji ne znaju, doći na državno natjecanje znači proći izlučna, neko gradsko, pa neko županijsko, pa neko regionalno, pa neko poludržavno, da bi eventualno se plasirali na državno natjecanje. I treće, ne manje važno, to je internacionalizacija i razvoj ekstrakurikularnih aktivnosti, po čemu je škola poznata, prepoznatljiva izvan granica Republike Hrvatske. Iako kažem da je preko 20 nastavnika sudjelovalo do sada u razno raznim mobilnostima, preko 100 učenika, da smo sastavnica e-twinning škola Republike Europe i da preko te, dakle, digitalne platforme komuniciramo i radimo na projektima, do sada ih je 10 odrađeno, onda možemo reći da gotovo svaki tjedan u školu dolaze neki gosti ili naši kolegice i kolege gostuju negdje u inozemstvu. Također su zadovoljstvo izrazili predstavnici Ministarstva znanosti i obrazovanja te Zagrebačke županije, koja je osnivačica škole. Posebna mi je čast ovdje danas biti u prigodi 20. godišnjice uspješnog rada i osnutka. Zagrebačka županija je sudjelovala u izgradnji same škole, sufinancirajući taj velebni objekat, no isto tako i daljnje od opremanja škole, pa sve ono što je školi bilo potrebno, naravno tu je računata i sufinanciranje izgradnje, tijekom ovih 20 godina sudjelovala je sa nešto više od milion eura. Mogu samo čestitati svim djelatnicima škole, naravno ravnatelju, isto tako i djeci i roditeljima, ne samo onima koji sada pohađaju u ovu srednju školu, već i svima onima koji su se do sada školovali i ispekli zanat u ovoj školi. Evo, iskrena čestitka, a o vrijednosti i važnosti same škole govore i brojni rezultati. Valja pripomenuti da Zaprešićka srednja škola Ban Josip Jelačić ima sjajnu učeničku zadrugu koja iz godine u godinu raste. Čini ju 10 sekcija, a neki dan je na ovogodišnjoj međunarodnoj izložbi izuma dobila zlatnu medalju za svoju interpretaciju Kinča. U općoj je pučkoj školi u Šenkovcu održana prodajna izložba slika i motiva koje Gordana Mirt izrađuje u quilling tehnici. Izložba je bila humanitarnoga karaktera jer sva skupljena sredstva idu za njezina sina koji život provodi u invalidskim kolicima. Cvijet je duša koja cvjeta, ime je izložbe radova Gordane Mirt, koju su posjetitelji imali priliku vidjeti u prostoru Opće pučke škole u Šenkovcu, u kojoj djeluje udruga Ivana Perkovca. Izložba je bila prodajnog karaktera s ciljem da se pomogne mati i Mirtu, sinu autorice Gordane Mirt, koja čitav život brine o njemu. Mi eto večeras smo izuzetno radosni i zadovoljni što možemo biti domaćini Gordani Mirt, umjetnici koja stvara u quilling tehnici, i ona je ovdje za posjetitelje ove izložbe postavila svojih 50 radova koji su eto izloženi ovdje na zidovima naše škole. Opet smo evo u staroj školi, opet udruga Ivan Perkovac, ovaj put je jedna plemenita namjera da se pomogne mati. Evo, skupilo se nešto ljudi, nadam se da će ova akcija uspjeti, tako da, evo, malo sam pogledao radove, stvarno su prekrasni, iznenadila me ova tehnika sa tim frkanjem tog papira, to stvarno lijepo izgleda, evo, to za preporučiti, evo, ko nije vidio, brzo u staru školu. Takozvanu quilling tehniku Gordana Mirt je usavršila nakon što se njome upoznala dok je bila asistentica u nastavi svome sinu Matiji. Zanimljivo da je Gordana, osim što je likovna umjetnica, i majka njegovateljica, i kada sam je pitala gdje si naučila ovu tehniku koja jest neobična za naše podneblje ili rijetka, ona mi je rekla da je nekada davno bila pomoćnica u nastavi vlastitom djetetu, sinu Matiji, koja je to invalid u kolicima, i ona je u osnovnoj školi u Šenkovcu od učiteljice Gordane Papac vidjela kako se radi u quilling tehnici s djecom, radila je sa svojim sinom i eto vidite nakon 15 godina kakve divne radove stvara svojim rukama.
Ali ono što bih htjela reći, to nisu obične umjetničke ruke, to su majčine ruke. To su ruke majke koja njeguje svoje dijete i brine o njemu 24 sata dnevno. Mi to izuzetno cijenimo i sretni smo što je danas Gordana s nama, ne da mi njoj pružamo ovdje neku podršku, nego osjećamo se svi mi članovi udruge da ona zapravo daje podršku nama. Članovi udruge Ivana Perkovca također su počeli raditi u quilling tehnici, a tome ih je podučila naravno Gordana Mirt, s kojom su ostvarili višestruko dobru suradnju. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje uglavnom oblačno vrijeme. Jutarnja će se temperatura kretati oko 7, a dnevna između 14 i 15 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!